moj plan je bio, kako je rekao Enes, ja sam botaničarka, a ja radim glavnom u proljeće i po ljeti, a po zimi ima manje posla, ili kolegice su mogli malo poraditi, a ja sam mogla ići na pola godine na putovanje. A za ovih 6 mjeseca sam ja mislila da hoću se voziti biciklom iz Švajcarska u Istanbul. Da poznavam malo taj region, jugoistočnu Europu, koju nisam uopšte znala, a htjela sam da putujem preko Balkan, preko Jugoslaviju, isto iz razloga da, a vi to isto znate, mi u stvari živimo sa ljudima iz Jugoslavije. U Švajcarskoj ima jako puno ljudi iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije, a još dalje. Meni je bilo 6-7 godina, je živjela jedna porodica iz Bosne, iz blizu od Tuzle, ko su dolazili. Bilo je magla, putovala sam gore na neko brdo, a odjedan put čujem ja jedan glas, jedan muški glas koji peva na to brdo u magli. A ja se kažem, jako je to divno da i po magli neko je vani, a pjeva po brnama. A jako lijepa melodija. A nisam ja razumjela što to je, a samo nekoliko kilometara dalje sam vidjela prvu džamiju. A nikad u životu nisam vidjela džamiju, pravo muša na slici. A tamo sam razumjela da je to bilo ezan. A to je meni stvarno u Bosni bilo jako divno da vidim na putovanju, na biciklu, vidim džamiju, a po nekoliko kilometara vidim crkvu neku, a još neku drugu crkvu koja meni izgleda još nepoznata. A da to sve ovdje živi zajedno, to je meni stvarno bilo jako nepoznato, a lijepo. I ove posljednje 2 godine, kako je na prvi put kročila u Bosnu i Hercegovinu Travnik, vrlo aktivno je doprinjela promociji kulture i turističkih potencijala Bosne i Hercegovine u Švajcarskoj. Rezultati te djelatnosti su zaista i vidljivi, pa evo ove godine sam svjedočio dolasku 2 grupe turista iz Švajcarske, pokretane se razne kulturne i druge vrste razmjene sa kulturnim djelatnicama i umjetnicima iz Bosne i Hercegovine, najposlije iz Travnika, kao i jedan vrlo zanimljiv projekat gostovanja i saradnje između botaničara iz švajcarskog grada Nošekova, iz kojega ona potiče, i lokalnih djelatnika iz te oblasti. Mislim da je to vrlo dobar način kako da promovišemo našu zemlju Švajcarsku, ali istovremeno da mi nešto naučimo i saznamo od toga šta je to dobra švajcarska praksa i kako oni to sve jako dobro organizuju.